Dobar dan svima, evo lijepo vas pozdravljam u ime Solane Pag, turističke zajednice Paške Sirane i naših partnera, mladih proizvođača otoka Paga. Moje ime je Josip Čapin, ja sam direktor Solane Pag i evo, želim vas prvo zahvaliti što ste nas posjetili, što ste došli, što ste izvještavate o našem događaju. Mi evo drugu godinu za redom pokrećemo jedan projekt koji se zove Mjesec Paške soli, danas ćemo ga kratko prezentirati. Želja Solane Pag je zapravo bila da ustupi sve svoje resurse i da zajedno sa turističkom zajednicom i ostalim partnerima prezentiramo i Solanu i Pag i sve njegove vrijednosti i da kroz evo, deveti mjesec, Mjesec Paške soli, ponudimo svim zainteresiranim brdo sadržaja i brdo dobre volje i nadamo se da će ovo ostati kao jedna manifestacija za ubuduće. I zapravo ako niste u rujnu bili na Pagu, niste bili nigdje. Tako da evo, hvala još jednom, dobrodošli. Samo kratko, vino, sir, otočni proizvod, kultura, imamo svega. Možete poslije poslikati ovaj naš program, a ja bih zamolio ovu Vesu, direktoricu naše turističke zajednice, da vam kaže par riječi. Evo, hvala lijepa Josipu, evo ja ću vas pozdraviti, to je obaveza ispred turističke zajednice grada Paga. Zahvalite nam se što ste došli i evo što ćete, vjerujem, pratiti i sve ova događanja koja će se događati kroz mjesec rujan. Kao ispred turističke zajednice grada Paga mogu zaista biti sretna i zadovoljna što je Solana Pag prošle godine krenula sa ovim mjesecom Paške soli, jer smatram da je to izuzetno važno s obzirom da 7. i 8. mjesec imamo dosta događanja, mjesec rujan, kada imamo lijepo vrijeme, kada imamo puno mogućnosti za ugošćavanje mnogobrojnih posjetitelja, ovakav jedan sadržaj je zaista odličan jer u biti u sebi sinhronizira sve ono što Pag ima. Evo, po nazivima programa vidjeli ste što to može biti. Ja ću i istaknuti, dakle, osim naših gastromomenata, osim Sirane, Solane, istaknuti i naše male proizvođače, dakle, koji su uključeni u ove naše aktivnosti, dakle, koji imaju prigodu prezentirati svoje proizvode, a posjetitelji sa velikom radošću i oduševljenjem kupiti njihove proizvode koji ih podsjećaju na naš grad. To znači da, evo, slobodno mogu reći da će biti sve manje kineskih suvenira, a sve više autohtonih suvenira koje grad Pag ima. Ono što želim je pozvati svih vas i naravno sve naše posjetitelje, ali i domaće ljude da sudjeluju u našem programu koji, evo, možemo reći edukativan, turistički, ali kažem i jedan kulturni sadržaj i zabavni, naravno. Hvala vam još jednom svima. Hvala Vesna. Evo, sol ne bi bila sol bez Paga, a Pag ne bi bio Pag bez sira, pa evo, zavolit ću Martina da mi kaže Pag. Evo, dobar dan svima, hvala vam što ste došli, hvala Josipu i Vesni, evo što smo pozvali i Pašku Siranu da sudjeluje ovako na lijepom projektu. Zaista čestitam Solani Pag i turističkoj zajednici grada Pagana na ovako lijepoj manifestaciji koja zapravo okuplja sve otočne proizvođače i daje priliku ljudima, posjetiteljima otoka Paga, da vide ono najbolje što Pag nudi. Sir i sol su snažno povezani i oni su dio naše tradicije, naše kulture, a Paška sol je zapravo jedan od saveznika u proizvodnji paškog sira. Naime, mi u jednom dijelu proizvodnje tek proizvedene kolutove sira uranjamo u slanu vodu, u salamuru, tako da smo zbilja sretni da imamo jednu od glavnih sirovina u proizvodnji baš sa otoka Paga i baš iz naše solane, jer za nas Pažane solana više od tvornice, gotovo da nema obitelji u kojoj jedan član barem nije radio u paškoj solani, tako da svi smo nekako emotivno vezani za solanu Pag. I evo, ja bih ovim putem i pohvalila Josipa, direktora Solane, koji je zbilja lijepo prepoznao to sve vrijedno što Pag ima i što je sve te paške vrijednosti unio u viziju i u misiju njenog poslovanja Solane Pag. Eto, hvala vam lijepo. Evo, samo da par stvari o programu ne zaboravimo, znači svaki petak, a i nekad i četvrtkom, ulaz u muzej od solarstva je besplatan, bit će tematski svaki taj petak i također jutra u poljima soli, to je naša manifestacija koja se
odvija zapravo na solanskim poljima gdje ćete moći sudjelovati i vidjeti kako se žgriba sol nekada, kako danas i upoznati čim više Pag i njegove divote. E sad, pošto mi kao Solana, evo, ponosimo se s našim novim suradnicima koji su mali proizvođači otoka Paga, oni su i na našem web shopu i ovdje, evo što je Vesna rekla, znači u samom muzeju ovdje solarstva, proizvodi koje možete kupiti su isključivo s otoka Paga. Tako da svi suveniri, sol i sve ostalo što se ovdje prodaje, to je naš proizvod i tako ga čuvamo i volimo. I evo, zamolili su me da ih ne gnjavim puno, ali evo, jedno rečenicu. Evo, jedna rečenica je da sam zahvalna kao mali proizvođač što nas motivirate i potičete i dajete priliku gdje možemo izložiti svoje radove, pohvaliti se pa i prodati. Hvala, bilo je super.